Najbolji glasovi Brodsko-posavske županije kada je u pitanju tradicijska pjesma. Tako se mogu opisati nastupi i atmosfera u Cerniku, a koji je bio domaćin 25. smotre folklornih pjevačkih skupina Brodsko-posavske županije u sklopu 57. Brodskog kola. To je program koji je redovno u programima Brodskog kola, inače se održavao u nekakvim drugim terminima, ali smo ove godine bili prisiljeni sve napraviti tako da prilagodimo trenutačnoj situaciji sa ovom nesretnom pandemijom. Povjerenstvo koje će pratiti ovaj program odabrat će i nagraditi najboljeg počimača i najbolju počimalju u programu i izabrat će pet folklornih pjevačkih skupina koje će predstavljati našu županiju na regionalnoj smotri folklornih pjevačkih skupina, ali je pjevam i pjevati znadem. Čast domaćinstva smotre Mili Bože svi pjevaju lipo pripala je tako po prvi puta kulturno-umjetničkoj udruzi Cernik. Sami Cerničani smotru su i otvorili sa svoje tri pjesme i to ženske skupine. Svi znamo šta je Brodsko kolo u našoj županiji. Znači, mi smo evo zajedno u suradnji sa gospodinom Perčevićem ponudili se, nismo na prvu dobili povjerenje, recimo da jer je do sad je bilo Slavonski Kobaš, jel tako? Tamo je, oni su uglavnom bili domaćini. Evo, gospodin Perčević je rekao, dajmo vam povjerenje, pokažite što možete i što znate. Sve se održalo i u novo obnovljenom društvenom domu u Cerniku. Svoju pjesmu i tradiciju predstavilo je 14 kulturno-umjetničkih društava, i to ženske, muške i jedna mješovita skupina. Nastupile su Biđanke iz Bitskog Sela, Veseli Šokci iz Slavonskog Broda, ženska skupina Kuda Matija Antun Relković iz Davora. Deseti sedmo Brodsko kolo nastavilo je tako sa svojim programom, a kako i prošle, tako i ove godine zbog pandemije, morali su ga i prilagoditi. Ove godine programe smo završavali obično u Andrijevcima sa smotrom svirača na tamburi samici, međutim kako su ove pandemijske teškoće, taj smo program premjestili u rujan i pokazalo se vrlo dobro i mislim da ćemo to tako i ostaviti, da to bude program koji će biti svake godine u rujnu. Cilj Brodskog kola i njegovog programa očuvanje tradicijske baštine i kulture. Jedna je to od najstarijih manifestacija ovakvog karaktera, a pučka pjesma sastavni je njegov dio. Kao što sam naslov kaže, Mili Bože svi pjevaju lipo, da se kvaliteta folklornih skupina uvelike povećala. Tu sad više nije samo čistom pučakom dvoglasju, nego već sad tu ubacuje se treći glas, četvrti, dueti, tako da etnomuzikološki to već sve puno kvalitetnije zvuči nego u onim samim začecima. Teško je raditi u ovim epidemiološkim vremenima, ali evo, barem na taj način nekako uspijevamo održati mlade i okupiti, ako već nema nekih velikih nastupa sa plesom, barem možemo pjevati. Na kraju programa nagrade i priznanja. Najboljom počimaljom ocijenjena je Zrinka Vučković iz Kuda Luka Ilić, Orijovčanin iz Orijovca. To priznanje u muškoj konkurenciji pripalo je Marku Akmačiću, članu kulturno-umjetničkog društva Drežnik. Znači mi dosta puno, jer zato nisam sam ja zaslužan, zato su zaslužni moja ekipa, moja grupa s kojom pjevam i naravno na kraju krajeva naš voditelj Nikola Kramar. Osjećaj je prekrasan, ja znam da cure su skupa sa mnom to priželjkivale i ja ne mogu da se izdvojim sebe samu jer ja sam u Orivačkom Kudu ponikla kao folkloraš i što se mene tiče mi smo jedno. Iskustvo je bitno, mislim ja sam već sad, ne znam, 10 plus godina u Orijovcu i daju mi to povjerenje i naravno da odgovornost je velika, ali je i zadovoljstvo. Program Brodskog kola, a koji je većinom bio organiziran u Slavonskom Brodu, odlukom programskog odbora polako se izmješta u manje lokalne sredine poput Cernika, a odakle su i potekli. Recimo u Sikirevcima
pučke igrokaze, u Donjim Andrijevcima imamo svirače na tambur i samici, u Srednjem Lipovcu imamo program pučkog crkvenog pjevanja, u Kobašu ćemo imati evo od sljedeće godine smotru folklornih pjevačkih skupina Slavonije, Baranje i Srijema, ali pjevam i pjevati znadem. Htjeli smo da malo i u tim sredinama se nešto dešava, da se nešto događa. Cerničani su se pokazali kao odlični domaćini, a podrška stiže i od same općine. Ne piše ovo džabe, mili Bože, svi pjevaju lipo, a naravno neko mora pobijediti, ali stvarno bio sam tu u prvim redovima i stvarno svaka čast glasovima. Ja se nadam da, evo, da smo dobri organizatori, da ćemo i u buduće evo, podržati sve što se događa na kulturnom nivou. Evo, mi smo jedno mjesto koje smo stari 750 godina, imamo tradiciju u svemu, tako i, evo, i u kulturi i pjevanju, tako da smo po tome poznati. Pet najboljih pjevačkih skupina dobit će čast nastupa na regionalnoj smotri u travnju sljedeće godine u Slavonskom Kobašu.